The number you have dialed is not in service. Dobro večer, poštovane dame i gospodo, nadam se da ste dobro. Evo ga, završen je posjet srbijanskog predsjednika Vučića, naravno, to će biti naša tema. Pričat ćemo ova dva dana, gdje je bio, šta je radio, naravno, i sa njim naša predsjednica. U drugom dijelu emisije bavit ćemo se spašavanjem braka. Naime, jedno je istraživanje pokazalo da sve više parova, da bi spasili svoj brak, traže treću osobu za intimne odnose ili seks, kako god želite. Neki kažu da im je to itekako pomoglo, pa tako nastaju i agencije koje će naći idealnog partnera, eto, za kako kažu da se spasi vaš brak. Vaš stav na ovakav način spašavanja braka, neko da se još umiješa u vaš brak, u vaš krevet, da vas je troje, ili koji je vaš recept za spašavanje braka. To je tema broj 2, naravno. Tema broj 1, pričamo, kao što sam već najavio, o Kolindi, o Vučiću, o tome kako su se dva dana družili, o čemu su razgovarali. Bilo je tu svega. Bilo je i prosvjeda. Zatim, u sabornici nisu baš bili ni političari zadovoljni. Evo, recimo, kaže Bojan Glavašić, Hrvatska je jučer ponižena. Zatim, bilo je tu i nekih izjava predsjednice koje se baš nisu svidjele braniteljima i onima koji su bili na prosvjedu. Naime, ona je nazvala njih marginalcima. Mene interesira vaš stav. Kako općenito ocjenjujete posjet gospodina Vučića? Je li predsjednica dobro odradila svoj posao? I što vas je najviše zasmetalo kod Vučića? I kakav stav imate na izjavu predsjednice da su branitelji i oni koji su prosvjedovali protiv Vučića marginalci? Čekam vas za koju minutu na 060-500-501. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli natrag, pratite Stav Mreže TV. 060-500-501, naš je broj telefona. Tema broj 1, a tko drugi neko Vučić. Naime, Vučić je napustio Hrvatsku, dva dana se družio s našom predsjednicom. Išli su svugdje, razgovarali su o svemu i svačemu. No, ono što je obilježilo ova dva dana, definitivno su i prosvjedi koji su se događali na Trgu bana Jelačića. Naime, i u sabornici je isto bilo žustro. Evo, recimo, Bojan Glavašević kaže: Hrvatska je jučer bila ponižena, u našoj zemlji boravi Aleksandar Vučić, čovjek koji nam doista nije prijatelj. Zatim, nastavlja, predsjednica Republike Hrvatske stavila je interese međunarodne zajednice ispred interesa Hrvatske. Taj je čovjek koji danas prijateljuje s vukovarskim krvnikom Veselinom Šljivančaninom. Takvog čovjeka u Hrvatsku pozvala je predsjednica Kitarović bez suglasnosti predsjednika vlade i u tomu leži poniženje. Mene interesira vaš stav, kako ocjenjujete Vučićev posjet, ili predsjednica dobro odradila svoj posao. Vaš stav na izjavu predsjednice kada je nazvala branitelje i one koji su dakle prosvjedovali marginalcima, političkim marginalcima. I što vas je najviše zasmetalo u ova dva dana kod Vučića? Vjerujem da ste pratili medije, vjerujem da ste pratili i njegove izjave, pa vas zato pozivam na 060-500-501. Vrijeme za vas i za vaše stavove o Kolindi i o Vučiću. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, ko je s nama? Braco. O, braco, dobro došli, braco. Nisam vas dugo čuo.
Ha, pa bil sam malo na služenju kazne, da ste mi nabili račune. Ja se ispričavam, onda brzo. Ajmo onda brzo. E, tako je, ništa brzo. Pa, ja ocjenjujem to pozitivno. Vama je to pozitivno. Ne možemo mi razgovarati sa Jović Jovanom koji je negde u brdu koji čuva ovce, moramo razgovarati s predsjednikom. Ne? Kao što je rečeno, njega je izabral ovaj srpski narod, a bez razgovora nema napretka. A ne možemo mi sad na prvu ići i odmah se budemo dočekali noževima ili sa razgovorima, diplomacijom i tako. To je isto istina. Braco, hvala vam lijepa. Evo ga, braco kaže da je sve to prošlo u redu, da ocjenje pozitivnom ova dva dana Vučića i Kolinda u Zagrebu. Halo, dobro večer. Božo iz Zagreba. Božo, dobrodošli, Božo, izvolite. Dobro večer. Pa gledajte, čitav taj Vučićev posjet je gotovo nevjerojatno rasno intonirao. Poraženi Vučić i Pupovac po Hrvatskoj su se ponašali kao imperijalno, kao da su neki carovi genocida. Pobjednici, oni se nemaju komu opravdavati ništa, a pobili su tam i popljačkali čitavu Hrvatsku. A Kolinda im je omogućila da takova sitna manjina sa oko 4% građana Hrvatske zapravo javno može zahtijevati podjelu hrvatskog protuustavnog hrvatskog suvereniteta sa 91% hrvatskih građana. Znači, oni samo to traže. Traže graničnu liniju Karlobag-Virovitica i traže podjelu suvereniteta. I oni se još uvijek ne žele zvati manjinom, nego se kažu srpska zajednica. I to sve Kolinda trpi i ona se ponašala sada kao jedna obična, ja bih rekao, definitivno veleizdajnica. Pogotovo današnjim prisustvom na ovom velikosrpskom sjelu u Lisinskom. To je nešto nepodnošljivo i sve je to blagoslovila, sve te srpske imperialističke ciljeve. U redu, hvala lijepa Božo. Slušamo vas dalje na 060. Halo? Branimir iz Podravine. Dobrodošli Branimire, izvolite Branimire, da čujemo kako ste vi sve ovo doživjeli. Pa, široko je to, ali ja ću pokušati što kraće moguće. Naime, na našu žalost je Vučić jedan ultra inteligentan čovjek i provodi srpsku politiku bez iznimke. Dakle, bez iznimke. Naravno da u tome ima i stratešku podršku svoje zemlje. Mi strategije nemamo nikakve, prema ničemu. Dakle, uspio nas se ponovo poniziti i to na našem terenu. Sad, zašto tako mislim? Naime, donio je dokumente o samo troje nestalih, makar ih ima ne znam koliko, 800 i nešto i više, matične knjige koje su popljačkane u ratu i na kraju su djelovao u velikosrpskom derneku u samom centru Zagreba. Ali svaka njemu čast na konzistentnosti, znate. A mi, sluge pokorni. Hvala lijepo. Hvala lijepa, gospodin Branimir. Slušamo dalje, dobro večer. Dobar večer. Poštovanje, ko je s nama? Ivan. Dobrodošli, Ivane. Izvolite. Ovako. Danas je Hrvatska doživjela poraz gori nego što je Srbija doživjela poraz posle Oluje. Jer je došao ovaj četnički vojvoda koji je tjerao srpsku živalj u Hrvatskoj, da preko u Glini na govoru, što je danas mu prebačeno, da se diže protiv Hrvatske države. I sada dolazi jedna druga, još žalostnija stvar. Na protestu protiv toga čovjeka koji je to radio, vidio sam generala Sačića i još jednog gospodina iz Sabora, među nama dragovoljcima koji su došli protestirati, a generalski, hrvatski generalski zbor, može ga biti sram što nije došao u svoje borce da kaže tome beogradskom šarlatanu, ko smo mi, šta smo mi kako smo ih sredili u Oluji. I na kraju, gospodine, molim još jednu stvar. Gospodo generali koji ste bili, hvalite se da ste bili vojskovođe u Oluji, danas ste i vi doživjeli poraz od jednoga četnika koji je došao u grad Zagreb i još u dvorani Lisinski održavao lekciju.
Hvala lijepa. Hvala lijepa, gospodine. Evo ga, čuli ste još jedan nezadovoljan gledatelj stava. Halo, dobro večer. Dobro večer, Višnja. Višnja, dobrodošli, Višnja. Oprostite, gospodin Kocijančić, ali bi samo kratko jedan mali uvod, ako može, pa da vidim da li ja mogu komentirati, ima svoj stav. Aha, izvolite. Na samom početku vaše emisije kaže ovako, nemate pravo šutjeti, recite svoj stav. Ja ne znam da li sam ja u nečem pretjerala, vjerovatno jesam, ali se jako loše osjećam kad me prekinete, zato jer sam ja, onda osjećam se al pari, ovom Grgi iz grada Posuć. Ja to ne bih htjela. Aha, pa dobro. Onda ću se brađe ovako na jedan kulturan način oprostiti, jer ja to ne radim, gospodin Kocijančić, zbog sebe osobno. Da, na neki način, jer verim svoje mišljenje, na neki način si olakšam dušu i srce. Ali gledajte, svojim stavom, ja mislim, ako sam jednog čovjeka uspjela malo osvijestiti, mislim da sam puno napravila. A ovo što se ja javljam, to zahtijevaju moji prijatelji, moji znanci. Pa bi vas lijepo molila da mi rečete na početku što ja smijem reći. A kad sam vas ja prekinuo, gospođo? Prošli puta ste me prekinuli, da. No dobro, ja sam malo bila tako zapravo euforična. Mora da je bilo nešto, inače znate, ne skidamo baš tako. Pa da, često. Pa mislim da ja to nisam niti zaslužila, ja sam vaš vjerni slušatelj. Naravno da jeste, gospođo Višnja. Ovaj, nezgodno mi pada i svi se zapravo pitaju, Isuse, kaj je bilo. Ne, ali ponekad dobro, nešto, evo, gospođo Višnja, ja se ispričavam ako se vi tako osjećate, ali ako želite dati vaš stav i dalje, ja se nadam da ćemo i dalje ostati dobri. Vrlo rado, ako me ne mislite prekinuti. Neću prekinuti. Onda nek to bude na jedan tako zgodniji način da se ne osjećam ono plus. Dobro, šmat. Dobro, može, dobro, prodano, ajmo. Kratko, jasno. Što se tiče Kolinde i Vučića, evo, još jedno poniženje za cijelu Hrvatsku i za cijeli hrvatski narod. Meni je s jedne strane i drago, kao što je gospodin rekao, da su poniženje doživjeli generali, pa i zaslužili su. I oni šute što se nas građana tiče od završetka rata, šute i vjerno šute. A jedini su oni koji imaju pravo i legitimitet da kaže dosta je bilo. Mi smo oslobodili ovaj narod, e pa nećete ga vi pljačkati, bando lopovska. Ali oni su šutjeli, stara poslovica kaže sa svinjom se družiš i u svinju se pretvoriš. Laku noć. Laku noć, gospođo Višnja, hvala lijepa. Slušamo vas dalje, dobro vam večer. Halo, dobro večer. Dobro večer, gospođo, izvolite. Zovem iz Osijeka, Slavica Stipanović pri telefonu. Dobro došli. Gospođo Slavice, recite nam. Evo ovako. Gospođa predsjednica, naša predsjednica, moja predsjednica, nije ponizila samo mene, ponizila je cijelu Hrvatsku i ovo je prestrašno bilo. Jedina svjetla točka u tom cirkusu je bilo kad sam čula da sviraju Mi smo garda Hrvatska, a ovo sve drugo, da naši vojnici salutiraju jednom četniku, a on nikad se nije od toga ogradio, prema tome Vučić je bio i ostao četnik i ništa drugo, vuk dvaku mijenja, a čud nikada. Hvala vam. Hvala lijepa, gospođo Slavice. Dobran večer. Dobar večer, gospodine Eterović. Dobra večer i vama, gospođo, izvolite. Evo, gospođa Marija iz Zagreba. Dobro nam došli, Marija. Recite. Ja vas lijepo pozdravila. Hvala lijepa također. Čestitam gospođi predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović. Ona je postupila u najboljem redu, pošto je ona pametna, dobra, civilizirana predsjednica ove države i ne treba ju niko vrijeđati, ponižavati. Ona smiruje strasti, dosta je mržnje, svađe. U kući kad se familija posvađa, mora se pomiriti i lijepo razgovarati, a ne ići u daljne rasprave i mržnje i svađe. Ona je u najboljem redu postupila i nije lijepo da se jedan predsjednik koji su ga Srbi izabrali u Srbiji vrijeđa na takav način. Drugo, ja bi joj glasala za nju da bude predsjednica dok je živa Republike Hrvatske. Hvala lijepa, gospođo. 060-500-501. Dobro večer. Dobro večer. Ivan iz Splita. Ivane, dobro nam došli. Evo ovako, ja sam vrlo sretan sa gospođom Kolindom. Međutim, gospođa Kolinda ima sljedeće probleme. Hrvati od 90. nemaju politiku,
a ni političare. Možda najviše imaju lopova, ali ovo mi isključite, nemojte me ubrojiti. I smatram da gospođa Kolinda treba hitno promijeniti cijeli tim svojih savjetnika koji su prestari, koji ne shvaćaju politiku, ne shvaćaju prostor u kojem žive i da, zato smo sada u ovim susretima recimo igrali neriješeno 1-1. Gospodin Vučić je pričao svoju priču, on je dobro došao, on je za mene gospodin, gospođa Kolinda, gospođa, i tu završava priča. Mi samo tako možemo ići naprijed. Pa se i Hitler nas je ovdje prije 50 godina bombardirao, pa smo svi zaboravili. Pa je svi bio bombardiran od Mussolinija, pa smo svi zaboravili. Znači, polako moramo ići naprijed. Kako imate prve susjede i sa njima stanu na nož? Rat je prošao, ovi su dobili mirovine, dobili su srpske stanove, dobili su srpske tvornice. Pa se to, su sve, to smo mi sve nekada zajedno stvorili. A danas je to netko uzeo bez jedne lipe. Eto toliko, gospođi Kolindi, želim da ima novi tim savjetnika. To je hvala lijepa, gospodin. I neophodno. Hvala lijepa, gospodin Ivan. Evo kaže da se malo okruži novim savjetnicima. Halo, dobro večer. 060-500-501. Završio je posjet srbijanskog predsjednika Vučića. Dva dana se družio s Kolindom. Svega je bilo. Mene interesira vaš stav. Jeste li zadovoljni ovim sastankom, ovim gostovanjem gospodina Vučića u Zagrebu, njegovim ponašanjem, njegovim izjavama i općenito izjavama, recimo izjava koja je jako zasmetala branitelje i ostale prosvjednike kad je rekla predsjednica da su to politički marginalci. Halo, dobro večer. Dobar večer. Dobar večer, gospođo, izvolite. Evo ovako, gospođa jedna iz Zagreba, jako, jako žalosna. Dobro. Ajde. Morala ga je pozvati, bio je pritisak sa strane, ok. Ali zar baš je trebalo cijeli Zagreb okititi sa srpskim zastavama? To vas je najviše smetalo. Ja sam bila na trgu i kad sam vidjela srpsku zastavu da visi na hotelu Dubrovnik, srce mi se slamalo i vjerujte da su mi pošle suze. Pa zar toliko poniženja? Zar toliko, ja ne znam, jednostavno nemam riječi. Zašto naši političari, ne znam, ne slušaju svoj narod? Pa oni su izabrani od nas. Jednostavno nemam riječi. Nemam riječi. I danas ono u Vrginmostu. Pa ono je prestrašno. Ono je nešto, stvarno da čovjek nema riječi. Evo. U redu, gospođo, hvala vam lijepa. Čuli ste, gospođo, najviše zasmetalo što je Zagreb bio okićen srpskim zastavama. Dobro večer. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Pero iz Splita. Dobrodošli, Pero, slušamo. Pa ja u cijelosti pozdravljam ovaj veliki potez predsjednice. Uh-huh. Očito se vidi da ima smisla za državnika. Pozivam da je pozvala predsjednika Srbije da se zaboravu, ne da se zaboravu, nego da se prestanu mržnja i ono sve što ne vodi dobromu. Uh-huh. Jer čudim se koliko je mržnje iskazano jučer prema predsjedniku Srbije koji je ipak došao ovdje u Hrvatsku. Sve radi nekih boljih odnosa, što je u interesu svima nama, radi generacije mladih ljudi koji ne trebaju biti opterećeni sa onima što se događaju lošim stvarima, nego ih treba usmjeriti u nešto pametno u budućnosti. Pero, hvala vam lijepa. Hvala lijepa, Pero. Dobro večer. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer. Stjepan. Stjepane, dobro nam došli. Stjepane, izvolite. Reći vam u kratkoj rečenici. Uh-huh. Podržavam Kolindu iz razloga samo jednog. Kad diplomacija zašuti, tad oružje govori. Ona je progovorila i nastoji stabilizirati neke odnose. Ne možemo živjeti u mržnji od uvijek. Pa ima tu svega i svačega, analizu radi, pa to je za neke druge. Eto, ja je podržavam, treba pokrenuti proces, bez obzira koliko poštećem. U redu, Stjepane, hvala lijepo na vašem stavu.
svakakvih stavova ima, podijeljeni ste večeras. Hvala, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospodine, izvolite. Dobro, ako sam ja u ekranu. Je, vi ste na redu. Dobro večer vama, ja ću kratko. Uh-huh. Ja mislim da je predsjednica dobro napravila nakon ovoga gdje Hrvatska se našla u situaciji koja je bila loša, osobito nakon ove izložbe u Jasenovcu, trebalo je nešto uh-huh. napraviti. Kad je zakazala naša diplomacija, onda ona morala presjeći. U krajnjoj liniji danas su joj u Lisinskom pljeskali, pljeskali su i lijepo i našoj, u Pazinu su joj zvišali. Uh-huh. Tek toliko da ne budemo. I kao treće, danas se gledao sam preko N1, pa sam vidio da je u Vrgin mostu, dobro, u biti su mu omogućili show naši novinari. Ja ne znam šta vas uče o novinarskoj školi, ali točno ste mu naletili. Praktično je čekao. Ona pita, ja, ko je kriv novinari za današnji show, po mom mišljenju, to HTV-a. Ok, hvala lijepo gospodine. Evo, krivlje novinare gospodin za show današnji. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobrodošli, gospođo. Ana iz Velike Gorice. Dobrodošli, Ana. Slušamo vas. Hvala lijepa. Ovako, za sadašnju predsjednicu na prošlim izborima nisam glasala. Dobro. A u buduće, ukoliko će se kandidirati, glasat ću. Mm. Podržavam njezinu politiku i mislim da nedavno je rekla jednu rečenicu u kontekstu: politika jedne države vodi se razumom, a ne srcem. Mislim da je time sve rekla. Hvala lijepa. Hvala lijepa, gospođo Ana. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, gospodine. Luka iz Imotskog. Luka, slušamo vas. Dragi gledatelji i dragi prijatelji, ovo je najveća sramota Hrvatske države što smo mogli doživjeti. Pa nismo mi izvršili agresiju na Srbiju, nego ni na nas. Umjesto da oni pozivaju hrvatsku predsjednicu i hrvatske političare da se ispričaju, da donesu planove miniranja, da donesu dokumente, da donesu sve ono što su opljačkali, da plate ratnu odštetu, o tomu gospođa Kolinda ne riječi. Ne čudi me izjava gospođe Kolinde, jer su nju prisilili ne Rusi, ne Amerikanci, ne Brisel, ni Europska unija, kako pojedinici kažu, nego su je prisilili gospođa Dalić, Burićka, Pečinović Burić, Bandić, Ćorić, Marići i ostali koji drbaju u hrvatskom državom. Još ćete Hrvati doživiti što u povijest niste doživjeli, da ćete bježati, kao što je već pobjeglo 250-300 tisuća Hrvata, mladih i školovanih. Dobro, dobro, hvala lijepa, gospodin Luka, znam što hoćete reći, ali mi uvijek odete u neku drugu temu. Hvala na stavu. Pričamo dakle o posjetu Vučića. Vučić i Kolinda do danas su se družili. Interesira me vaš stav, vjerujem da ste pratili putem medija što se sve događalo. Dobro večer. Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Izvolite. Dobro večer. Ante iz Šibenika. Ante, slušamo vas, izvolite. Ja sam stava da se razgovor mora dogoditi. Uh-huh. Jedan put treba početi razgovarati. A što se tiče njegovog dolaska, on je pripremljen onako kako je treba pripremiti biti. Kako je treba biti pripremljen, pripremljen je. A što se tiče njegovog dolaska i njegovog ponašanja i Pupovcovo ponašanja i oni koji njih podržavaju, oni su došli sapunati pravoslavnom življu, dasku sapunati pravoslavnom življu u Hrvatsku. I nek se pravoslavni živalj zapita šta im oni radu. Jer doživjeli su ono što su doživjeli jedan put. Pa valjda neće biti toliko još pameti da doživu opet jedan put. I on se treba njima ni ispričati, a nama nema se šta ispričati. On je plaka kad smo mi njega pobjedili. Eto, toliko za večer. Hvala lijepo, Ante. Hvala vam. Tko je sljedeći? Dobro večer. Dobro večer. Poštovanje, izvolite. Branko iz Karlovca. Branko, dobrodošli. Eter je vaš, izvolite. Gledajte, ja vas slušam skoro svaku večer. Hvala. Prvi put se javljam. Dobro. U prvom redu
sam ovaj događaj pozdravljam i mislim da je potrebno. I pozdravljam izjavu gospodina Kovača, bivšeg ministra, a čudim se izjavi gospodina Glavaševića, koji pretendira nekako za visokog političara u SDP-u. Nadalje, imam primjedbu na vas. Zašto na mene? E, gledajte, ne znam da li na vas, večeras imam i na vas. Sad stavljam u obranu Kolinde. Dobro. To mi je inače i nekakva struka bila u cijelom životu kao branitelja. Dobro. Ali, molim vas, nemojte iskrivljavati njene izjave. Koju izjavu sam iskrivio? Da je nazvala marginalcima. Ovdje večeras. Dobro. Da je ona rekla da su braniteljima nama ova marginalni politika. Branitelji svi oni koji su bili na... Ne, molim vas, ajte. Dobro, doviđenja, gospodine, doviđenja, doviđenja. Pročitajte si malo bolje po portalima, pa mi se onda javite. Slušamo dalje, halo, dobro večer. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Ko je s nama? Damir iz Osijeka. Damire, izvolite, Damire. Pa evo ovako, ja mislim u ovom današnjem posjetu srpskog predsjednika Republici Hrvatskoj, znači on se jednostavno sprda s nama, pljunio je u lice i nama Hrvatima i svim braniteljima koji su dali živote za slobodu naše domovine. Time što jednostavno nije se ispričao za sve što su Srbi radili po Hrvatskoj, šta su radili po Vukovaru i šta su radili po cijeloj državi, jel? Ali eto, takvi smo mi narod i eto, tako će nam biti kad nam drugi diktiraju šta i kako da radimo. Hvala lijepa, Damire. Samo malo stišati televizor. Dobro večer. Dobar večer. Izvolite. Zovem iz Osijeka Franjo. Franjo, slušamo vas, gospodin Franjo. Mi imamo 500.000 veterana spremnih strijeva. Svakom kalašnjikov u ruku. Minobacač na leđa. Dobro, nećemo zazivati za rat i mržnju i sad vi opet vi pucali. Spremite te kalašnjikove i ostalo. Nećemo mi o tome, nećemo tu širiti rat. Malo predaha uz reklame, nakon toga vratimo se, vjerujem, i na ovu prvu temu, Kolinda i Vučić, ali tema broj 2, sve više Hrvatice i Hrvata, parova naravno, da bi spasili svoj brak, traže treću osobu, popularni trojac. Za sada to postoji razno razne agencije, vaš stav, bili vi kad nekako pozvali da spasite brak na taj način, što mislite o tome i općenito kako spasiti dugogodišnji brak, ako je u krizi. Vidimo se uskoro. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobro mi došli natrag. Drugi dio emisije kreće upravo sada, 060-500-501, naš broj telefona. Tema broj 1 uvijek i dalje aktualna. Pričamo o druženju Kolinde Vučića u ova dva dana. Vaši stavovi o tome je li predsjednica dobro odradila svoj posao, je li se gospodin Vučić dobro ponašao. I vaš stav na izjavu predsjednice koja je nazvala političkim marginalcima, onima koji su bili na Trgu bana Jelačića, branitelji i ostali ljudi koji su došli prosvjedovati, sve u svemu vaš stav vezan za ovaj posjet Vučića, boravio je eto dva dana ovdje u Zagrebu. I tema broj 2, malo ćemo o seksu, dugo nismo. Naime, jedno istraživanje pokazalo da sve više parova koji su u braku, da bi spasili svoj brak, traže
treću osobu za intimne susrete. Neki kažu da mi to itekako pomoglo, pa tako sad već postoje i razno razne agencije koje će naći idealnog partnera. Bili se vi ikad upustili eto u takvu avanturu seks u troje, da vam kaže žena ili muž, kaže da, ajmo nešto promijeniti malo, i ako ne, zašto ne, ako da, zašto da, i općenito, koji je vaš recept za spašavanje braka? 060-500-501, slušam vas. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospođa, izvolite. Ja sam Barica od kraj Ozlja. Dobrodošli, gospođa Barica. Ja mislim da je naša Kalinda i naša predsjednica povrijedila čitavu Hrvatsku. Uh-huh. Čitavi hrvatski narod. A kamo one branitelje koji su poginuli i njihove žene i njihovu djecu? Je li nije dopustila da je dokažeju svoju teškoću koju teško nosi u srcu? Možda bi njima bilo lakše da su one dale neku riječ njima. Puno vam se zahvaljujem. Hvala lijepo, gospođo Barici, na vašem stavu. Dobro večer. Dobro večer. Halo, dobro večer. Halo. Poštovanje vama i urednicima. Halo. Dobro večer, izvolite. Da, razgovaramo. Halo, halo. Je, izvolite. Ovako, prvo mora da znamo da je naša predsjednica bila u Sjedinjene Američke Države. Prije izvjesnog vremena i da je vjerojatno dobila input kako se ponašati i kako stvarati prijateljske veze na ovom dijelu naše teritorije, to jest na Balkanu, a mi smo već Europa. Europa. Druga stvar, treba da... Halo? Tu sam, izvolite. Da se pročita knjiga doktora Rizvana, Što je to diplomacija. Međutim, puno naših ljudi ne zna što je diplomacija. Za diplomaciju treba biti elastičan kao elastik ko se rasteže i tvrd kao štab koji može batinati. Druga stvar. Gospodin Vučić, zamjeran mu što se nije izvinio našem narodu, našim patnicima, našim borcima, našim suborcima, našim udovicama, našim izgubljenima koje tražimo i tako dalje. Međutim, još mu nešto zamjeram da je danas u govoru sa novinama. Ne bojte se, nećemo vas nikada napustiti, vaši krajišnici, naši krajišnici i tamo okolo Petrinje. Petrinje, dakle, još ima aspiracije na tu takozvanu velikosrpsku opciju. Ja kao čovjek i kao drugi ljudi, ja mu ne zamjeram. Ne zamjeram to što jer je on političar, on se uskoro bira za novog predsjednika i želi ući u Europu, ali na leđima, na samaru Republike Hrvatske. Možemo mu to dozvoliti. Kao narod mi smo uvijek praštali onima i ginuli za pravdu. Ja sam sin jednog koji je završio na Goli otok, čovjeka bez razloga branio je svoju zemlju. Izgubio je tu istu zemlju koja je vrijednost danas, za koju su ginuli naši mladi i stari i majke i djeca raseljeni bili. Gospođa Kolinda Grabar-Kitarović je jedna od predsjednica, prva predsjednica na ovim terenima, što moramo shvatiti. Gospoda Rusi preporučuju u Srbiji kako da se ponašaju. Mi smo dio NATO-a. Mi moramo postupati po onim inputima Sjedinjenih Američkih Država. Mislim da je to došlo do tamo i naši ministri vanjskih poslova ili u Vijeću Europe to znaju. Oni su to trebali biti sa našom predsjednicom. U redu, gospodine, hvala lijepa. Vidim da bi mogli pričati do kraja emisije, ja se ispričam, ali budite mi što kraći u vašem stavu jer zaista ima puno ljudi koji čekaju. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Pozdrav vama i gledateljima, Lidija iz Zagreba. Lidija, da, to sam se htio sam reći. Ja neću o seksu, bilo je dosta seksa ova dva dana. Dobro. Pa ću prvu temu. Dobro, može, izvolite. Ja se ova dva dana osjećam tako duboko posramljena i mislim da nisam jedina. Dakle, treba razgovarati, ali u diplomaciji je ono što se zove tajming vrlo važna stvar, trenutak. Ovaj poziv predsjednice je bio očigledno zbrzan, bez dogovora sa našom diplomatskom službom Plenkovićem. To je sve izgledalo improvizirano i nikako.
Na moju veliku žalost, ja moram reći da je Vučić puno, puno inteligentniji od Kitarevićke. I to se vidjelo. On se dobro pripremio, on je baratao iz rukava podacima, brojevima i tak dalje. I nakon 5 minuta na Pantovčaku je izgledalo ko da je on tu doma, a predsjednica, eto, dat će joj malo riječi i potapšati u poramenu kak je hrabra. Ona je očigledno od priprema, ajde, pripremila novu garderobu i par fraza. A drugo što me je povrijedilo, i to strašno, da naša predsjednica zabranjuje našim novinarima na Pantovčaku da postavljaju slobodno pitanje Vučiću. Pa ja na momente sam se pitala taj Pantovčak u Zagrebu ili u Beogradu. Prema tome, bio je krivi trenutak, bilo je zbrzano, bilo je jadno i on će, Vučić, nažalost će Vučić izvući puno toga dobroga. Pred Evropom, doma u Srbiji, a mi smo napravili jedan takav pucanj u prazno da me sram. Evo, da ne dužim. Hvala lijepa Lidija, laku noć i lijepi pozdrav. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Jakov. Izvolite, gospodin Jakov. Je stvar da Vuk traku mijenja, a čud nikada. A Vučić, mladi Vuk, on još niti dlaku ne mijenja. Mi to moramo shvatiti. Nije ni još ni dlaku promijenio. Predsjednica je jednim kulturnim načinom dala prilike hrvatskom narodu da vidi s kim imamo posla. I to je to otprilike. U redu, Jakove. Hvala lijepa. Izjasnio se Jakov. Slušamo dalje 060-500-501. Dobro večer. Dobro večer, Marija je na telefonu. Marija, izvolite. Da, ako bi mogla samo par riječi reći u vezi samih tih odnosa Hrvatske i Srbije. Uh-huh, izvolite. Ja sam inače rođena Zadranka. Dobro. Cijeli sam rat provela sa svojom djecom u Zadru. Uh-huh. Kad čujem branitelji, pitam se što je s nama koji danas imamo isto takve traume, koje smo se bojali za svoju djecu kad su išli u škole, a morali su ići. Kad smo išli na posao, a morali smo ići i nismo dobivali plaće. Nisam to htjela, to nije glavni cilj. Glavni cilj je da vam kažem da smo onda znali da su nas četnici bombardirali i znali smo od čega se trebamo braniti. Ali nakon rata, mislim da su veću štetu, veću pljačku i oteli su nam duše, oteli su nam srce, oteli su nam sve hrvatsko, ono njihovom pljačkom. I kad kažu branitelji, svaka čast braniteljima, ali ne vođama tih branitelja koji izazivaju nerede samo zato da bi napunili svoje džepove, a svi mi ostali koji smo isto tako sudjelovali u ratu, nismo bili na bojišnici, ali smo bili na granatama bez struje, bez vode, u strahu za svoju djecu, da ne stajamo za kruh. I mislim da je Kolinda, nikad za nju nisam glasala, mislim da je Kolinda dobar potez napravila, lako ćemo se mi obraniti od četnika, ali kako se obraniti od samih nas? Samih nas lopova koji kradu na očevi nas nemoćnih, jadnih i ostavljenih. Evo, hvala i oprosti. Pa ne, sve u redu, gospođo. Hvala lijepo, gospođo Marija. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, ko je s nama? Andrija. Andrija, dobro nam došli, izvolite Andrija. Ja bi imao jednu preporuku. Da samo idu na izbore oni koji su za vrijeme rata bili ovdje. Oni koji su bili u Minhenu, u Jedinim narodima, Briselu. Oni su obavještane službe, su njih obradili, dobro. I oni se samo mijenjaju. Andrija, hvala lijepo. Vi mi sad pričate o izborima. Do izbora ima, hvala Bogu, još. Biće vremena i za to pričamo, ako ste se već odlučili za prvu temu. Kolinda Vučić, 2 dana su se družili, vaš stav o svemu tome, ili spas za brak, seks u troje. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, gospodine. Ivica iz Zagreba. Dobrodošli, Ivice, slušamo. Pa počeme sa onim, historija, es magistra vice. Da, mi sve bavimo to povijesti, a ovaj...
danas gledamo, veliki ljudi su uvijek mijenjali svijet, samo veliki ljudi. Ono ovdje na ovim malim našim prostorima, to su danas učinili Kolinda i Vučić. Jedini ovi autoriteti, danas su pokazali koji su autoritet, da to je u zadnje vrijeme smo mogli čuti to samo ko ja, stari čovjek od Tita, Tuđmana i ne znam ko bi još našao ovaj, onako malo zrelije razmišljen, ono malo international, ono pacifistički onako, a ne ovo što je danas puno, ono malo građanstvena, ova smo se uzbudila se ova, a ta malo građanstvena je, znam iz moje povijesti, i ja živio sam u jednom okruženju kao Hrvat, među Srbima, slavio sam slobodno Božić, puca karabin hladicama, nikome te nikad nije branio. Bio sam sretan, dolazili su Srbi mladi, jervijalci moji tamo, gledali su naše cure, ono, jer su manjali to slavilo to vrijeme, za vrijeme komunizma. Ne? Uh-huh. To su gluposti. Sredstvo sam završio na Golom otoku, sam čitak knjigu koju je jedan malograđan napisao, 84 da su kamenje nosili bez veze. To su bile ozbiljne firme na Golom otoku, 81. gdje se isto ovaj, imao si normi sve, gdje je čovjek i gledao profit od tebe, od radnika, a ne da nešto badova radiš. Ti ste laži. I ti malo građani, Srbe te znam. Ja sam u Rijeci, jedan kratki slučaj, policajac. Ivice, morat ću vas prekinuti. Životne priče nam nisu danas tema, nisu nam danas na tapeti. Danas, ako baš hoćete prvu temu, Vučić, Kolinda i njihova dva dana druženja. Što su napravili, jesu li dobro postupili, zamjerate li nešto Vučiću ili možda predsjednici? I tema broj dva, sve više ljudi koji su u braku dugom, da bi spasili brak, upuštaju se u seks u troje. Bili vi to napravili ili koji je vaš spas za brak, neki vaš recept? Halo, dobra večer. Dobra večer, moj pozdrav. Pozdrav i vama, gospodine, izvolite. Jure. Dobrodošli. Evo, bolje da su se sastale ove godine nego za godinu ili za dvije. Dobro, zašto? Ja mislim da su Hrvati u Vojvodini tamo zadovoljni i Srbi i Hrvatskoj da su zadovoljni ovim posjetama. Uh-huh. Jer nešto će se napraviti je krenulo se sa mrtve točke. Mi moramo se mrziti još 100 godina, ali mi znamo šta nas je desilo 45. i 95. Oni su dobili 45. a mi evo 95. Znači, poravnali račune. Ajde, i fino. Moramo dalje. Naravno. Hvala lijepa, Jure. Evo kaže, Jure, samo dalje gledat. Slušamo vas dalje, imamo još vremena. Halo, dobrovečer. Dobrovečer. Halo, dobrovečer, Branko iz Zagreba. Branko, dobrodošli, Branko, izvolite. Pa ova naša domovina ima toliko problema, mi se opterećujemo s Vučićom i još nam rogove nabijaju s njim. A Kolinda je za mene pokazala da je prava plavuša. Evo, samo toliko, laku noć. Hvala lijepa, Branko. Slušamo dalje. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, gospođo, izvolite. Ja vas lijepo pozdravljam, Jelena iz Zagreba. Također i ja vas, izvolite. Ja bi se referirala na prvu temu. Može, izvolite. U kojoj bi dala svako poštovanje tim mladim, ja sam jedna penzionerka, uh-huh, i dala bi svako poštovanje i gospođi Kolindi Grabar-Kitarović i gospodinu Vučiću za napore koji ulažu u tome da nam osiguraju i sadašnjost i eventualnu bolju budućnost. I ne slažem se s time da se ovom susretu daju konotacije referiranja na nekakve prošlosti. Svi smo mi u prošlosti griješili. U dobrim i lošim namjerama smo i govorili svašta i činili svašta i dobro i loše. Ali mislim da je ovo ipak jedan susret koji je vrlo značajan, kojeg treba podržati, i da je gospođa Kolinda Kitarović pokazala izuzetno veliku mudrost državničku, hrabrost, i da ovo sve što se, kritike koje se događaju, da je ona možda muškarac, isto tako visok 2 metra, da ne bi ona takve kritike zapravo dobivala u odnosu na to da je ona nešto s time što je prihvatila
odnosno pozvala gospodina Vučića u Hrvatsku da je ona tu nešto pogriješila. Dakle, ipak se tu radi o vanjskoj politici i unutrašnjoj politici. Unutrašnja politika je nešto što nas boli i boli će nas još jako dugo vremena, ali život ide dalje. Treba razmišljati o šengenskoj granici, treba razmišljati o problemima koji se događaju u našim okruženjima, o ekonomskoj situaciji koja je, a predsjednica je rekla da joj je demokratska politika jedna od značajnih politika, da hoće da naš narod bolje živi i mislim da ju u tome trebamo podržati. Hvala lijepa gospođo Jelena. Evo ga, lijepo je rekla gospođo Jelena, izrazila svoj stav. Slušamo sljedeći. Dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer gospođo. Izvolite. Dobro večer, hrabri etore. Dobro večer, hrabra gospođa. Nada vas lijepo pozdravlja. Nada. Ja bi u vezi prve teme. Hvala, izvolite. Gospodin Vučić, po meni, gospodin Vučić je došao ovaj puta u Zagreb potvrditi svoju staru navadu, svoju staru politiku. To je dao jasno do znanja. Kome je jasno, jasno, kome nije, nije. A sa ovim Dernekom u Vatroslav Lisinski. Od danas više nije nikakva neovisna. Bila je ovako jedan provizorij ova Hrvatska. A od danas je Hrvato-Srbija. Ja to u to čvrsto vjerujem. Hvala lijepa, gospođo Nada. Hvala vam. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Ko je s nama? Evo za kraj posjedujem ljepotu Kolindinu i moćnost Vučićeva govora. Zato tražim ove moje domoljube za sestralna druženja i tako adresu radi anonimnosti ostavit ću u studiju, u redakciji. Dobro gospodine, hvala vam lijepa. Evo jedan šaljivđe nam se javio. Halo, dobro večer. Dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Ovako, ja bi o ovoj drugoj temi. Ajde, malo seksu, ajde. Tako je, čuli smo sve. Komentare. Recite nam. Ne samo seks u troje, seks može i u četvoro. Može. Promijeniti parove. Zašto ne? Zašto ne? Ne varaju se. Uh-huh. To javno radi, ne radi nikomu iza leđa. Uh-huh. Pa sve si sretni. Uh-huh. Vi podržavate takve ljude koji eto traže takve pojedince? Ja sam za parove. Uh-huh. Koji se promijene, onda niko ne radi nikomu iza leđa. Jeste probali nekad s parom, vi gospođa? Nisam gospođa, nego muškarac. Ne, da li ste vi vaša gospođa nekad probali sa parom nekim? Da. Jeste? I bilo je u redu? I niste se svađali poslije toga? Ne. Mislim, nije bilo, jel tako? Ne, nikoga nije varao iza leđa, opet bi bilišli se skupa i što. Stvarno? A gore je kad neko vara nekoga iza leđa. Je, radi, vara ovako javno i je, skupa. Znači, i po vama je sve to stvar dogovora i braća. Stvar dogovora, stvar dogovora. I niko nikoga ne vara, ovako ne radi iza leđa, po meni je to, ako se to mogu dogovoriti, ko se može, ako naravno, ne može, ne može. Naravno. To je stvar sa dogovorom. Odlično, to je, hvala. To je demokracija. To je demokracija. Hvala lijepa gospodine. Evo ga, i malo smo o seksu, ne samo o politici. Gospodin kaže da je za svinganje popularno zvano. Halo, dobro večer. Dobar večer. Izvolite gospođo. Ovdje je Petrinja. Petrinja, dobrodošli. Ja se pitam šta je Kolinda mislila kad je ovoga idiota... Dobro, gospođo, morat ću vas skinut. Uporno vam govorimo da pazite kako se razgovarate. Halo, dobro večer. Inače odmah skidemo. Halo? Halo? Halo, čujete me? Čujem vas, gospodine, izvolite. Evo, gledajte, Dirijek iz Grintovca, što se tiče Kolinde, ona je bila prisiljena na cijelu stvar i to se nije moglo spriječiti. Vučić se genijalno ponašao, ali dobio je bome po Tinteri jako puno, što je donio knjige iz Dvora na Uni, to je morao vratiti da bi se ljudi mogli ženiti, umirati i tako dalje u svoj srpski dvor. A što se tiče raznih drugih stvari, recimo što se Bunjevaca tiče, Bunjevci se ne mogu biti drugo nego Bunjevci ili Šokci, jer inače neće biti, dobiti svoje namještenje.
cijela stvar imade svoj normalni tok i možda je to sudbina, ali nije to bilo nikako tako strašno iskustvo. A što se tiče marginalaca, to nije rekla Kolinda, ona je rekla ljudi s političkog ruba. Jedno je politički rub, a drugo su marginalci kao uvreda. Marginalnog znači političkog ruba. S marginalnog političkog ruba. Hoćemo se kladiti u 100 kuna. Ne, političkog ruba. Slušao sam njezinu izjavu. Dobro, gospodine, laku noć, hvala lijepo. Mi smo došli do kraja emisije. Hvala vam, vidim da vas više interesiraju politika i nerazjašnjeni odnosi nego seks, umjesto da se svi lijepo volimo. Hvala vam lijepa, vidimo se ponovo u četvrtak. Ugodna noć.